Taj čovjek je postao jedan veliki manipulator koji laže hrvatskom narodu najprije da će hrvatski vojnici ići u Ukrajinu. To može povjerovati samo neko ko ne zna čitati hrvatski jezik. U odluci koju predlaže Hrvatski sabor, dakle, mi kao vlada, expressis verbis, napisano kažemo, hrvatski vojnici ne mogu ići na teritorij bilo koje druge zemlje koja nije članica saveza. Dakle, samo NATO. Nakon političke odluke vlade u konzultaciji Ministarstva obrane i Ministarstva vanjskih poslova, tražili smo prijedlog od glavnog stožera Hrvatske vojske. Na čijem je čelu načelnik glavnog stožera, general gospodin Tihomir Kundić, kojim smo se malo prije našli na ovu temu ovdje u Banskim dvorima, i potpredsjednik obrane Anušić, odnosno i ministar obrane Anušić i ja. Hrvatska je vojska ta koja je predložila da u ovom trenutku uputimo dva časnika u Wiesbaden. Wiesbaden je glavni grad njemačke države, pokrajine, kako god hoćete, Hessen, nalazi se u Njemačkoj, nije u Ukrajini, nije na teritoriju van saveznica, to jest NATO-a, i predstavlja doprinos koji je hrvatska vojska u ovom trenutku procijenila da Hrvatska može dati NATO-ovoj, i to ne misiji, nego potpornoj aktivnosti u Ukrajini. Hrvatska država, odlukama vlade, je u protekle 2,5 godine dala 11 paketa vojne pomoći Ukrajini. Svojim volumenom, obimom, daleko iznad simbolične prisutnosti dva časnika za logistiku i za potporu u Wiesbadenu u Njemačkoj. Dakle, ova gruba manipulacija hrvatskom javnošću, koja po meni ne ostavlja neki veliki prostor, nego da se zapitamo za koga to Milanović radi, kome je to u interesu. Vidim na nekim portalima da ga ruski mediji slave. Zašto ga slave? Zato što radi u njihovom interesu. Jel radi, ponovno ću naglasiti, kao korisni idiot, kao što sam rekao neki dan u Berlinu, jel to radi iz nekakve miroljubivosti ili ljubavi prema Rusiji, ili radi iz nekog trećeg razloga za kojeg ne znamo koji bi to mogao biti, nama nije jasno. Ono što je posljedica ovakvih aktivnosti je dekredibiliziranje Hrvatske kao članice saveza. Dakle, da je on jedini na hrvatskom političkom prostoru koji tako misli, ajde. Ali mi vidimo iz primjera EU vojne misije pomoći Ukrajini, koja je također zbog njegove uskrate suglasnosti da i u tome participiramo, na svoju stranu izgleda iz nekih čudnovatih, meni nepoznatih razloga, pridobio stavove onih istih jataka kao što je SDP, koji su ga podržavali u kršenju Ustava u vremenu parlamentarnih izbora. Dakle, Milanović krši Ustav i radi puzajući državni udar u vremenu parlamentarnih izbora. Dolaskom na glavni odbor SDP on je prestao biti predsjednik Republike. Onome kome to nije jasno u Hrvatskoj nije shvatio što nam se zbivalo u ožujku i u travnju. To je bio puzajući državni udar. Sada ponovno želi Hrvatsku praktički otjerati iz pozicije ozbiljne saveznice u NATO-u. Slično je već napravio u Europskoj uniji. Ti ljudi će se sutra pitati što mi hoćemo. Jer mi hoćemo biti u savezu za kojeg smo se trudili, provodili reforme, radili da uđemo i sad je 15. godišnjica, ili možda ne želimo NATO? Koje su političke posljedice? Jedini koji je sretan i zadovoljan sa njegovom politikom je Rusija. I tu nema nikakve dileme. Tako da ove tlapnje oporbene o tome kako mi nešto govorimo, govorimo zato jer se pitamo zašto. Nema nikakvog hrvatskog nacionalnog interesa, niti Hrvatska, niti bilo koja druga saveznica NATO-a, time što sudjeluje u NATO-ovoj potpornoj misiji, postaje zaračena strana. To je jednostavno laž. Laž. On čak danas tvrdi da nije on rekao da će naši ići vojnici u Ukrajinu. To sam uspio vidjeti. Znači, nakon što tjednima hrvatska javnost i mediji pričaju o tome i rade ankete jeste li zato da hrvatski vojnici idu u Ukrajinu, sad je shvatio da će biti uhvaćen u laži, jer to ne može potvrditi načelnik glavnog stožera Hrvatske vojske, general pukovnik Kundić, niti iko drugi koji ima zdrav razum i dobro čita što piše, i onda sada reterira da nije. U biti, nismo ga dobro razumjeli. Velika je odgovornost na političkim strankama opozicije da mučnu svojom glavom, jer to da Milanović mučka njihovom glavom, da je zlorabi,
da njih koristi kao instrument koji će dekredibilizirati međunarodni vanjsko-politički položaj i ugled Hrvatske kao članice Europske unije i članice NATO-a, oni time pričinjaju štetu Hrvatskoj. Za čiji interes to oni rade? Ako su to aktivnosti u predizbornoj predsjedničkoj kampanji, onda oni moraju znati da time što rade podupiru njega, pa makar potopio on i sebe i njih, čine štetu, nažalost, posredno i Hrvatskoj. Hrvatska vlada je tu da nas drži na pravoj strani međunarodnog prava, da nas drži na pravoj strani povijesti, na pravoj strani morala i ispravnim političkim odabirima. Da slušamo njega, pretpostavljam da u hrvatskom medijskom prostoru ima neko ko će analizirati da dan nakon što se u Berlinu nađu Biden, Scholz, Macron i Starmer i gledaju kako pomoć Ukrajini ne da kapitulira pred Putinom, nego da pobjedi u svojem ratu za svoju slobodu i za svoju teritorijalnu cjelovitost, Milanović kaže da je sve gotovo. Njegova poruka je samo da je Rusija pobjedila. Pa ima li ko u hrvatskom političkom prostoru koji će to prepoznat i shvatit kud nas on gura? On nas kao vladu neće gurati. Sigurno. Hvali se time da je dao suglasnost na sudjelovanje hrvatskih vojnika u drugih 12 misija. Dobro. Da li je možda naš časnik koji se sada vraća iz Unifila ugroženiji, ako je riječ o skrbi za sigurnost i zdravlje hrvatskih profesionalnih vojnika u Libanonu, je li on ugroženiji od ovoga koji će sjediti u Wiesbadenu? Ili možda neko koji je na Kosovu? Ili neko koji je u nekoj drugoj misiji gdje je možda sigurnosna situacija zahtjevnija? Dakle, ta gruba manipulacija i de facto laganje hrvatskog naroda ne smije proći nekažnjeno. Ovakva manipulacija, ovakve neistine, ovakve laži, ovakvo bacanje pjeska, blata na sve nas, treba kazniti na izborima, jer druge nema. Treba izabrati predsjednika, ja tu sugeriram Dragana Primorca kao našega kandidata koji je razuman, ozbiljan, zapadno orijentiran, poštuje Ustav, poštuje vladavinu prava, poštuje civiliziran i kulturni dijalog na hrvatskoj političkoj sceni. Sa ovakvim stavljanjem, po meni potpuno protupravno, i zlorabljenju načelnika glavnog stožera u neku vrstu privremenog pritvora u uredu predsjednika dok ga ministar zove da bude na, pazite gdje, sastanku odbora za obranu Hrvatskog sabora. Pa ne zove Milanoviću Anušić načelnika glavnog stožera Kundida u Bužu u Slovenskoj, gdje se pije i jede da se ne baci. On poziva uglednoga hrvatskog časnika i vojnika na sastanak odbora za obranu, da bi kao prvi čovjek hrvatske vojske pojasnio saborskim zastupnicima, bili oni članovi ili ne članovi odbora, zašto u Wiesbaden i gdje je Wiesbaden i zašto baš takva vrsta potpore i participacije Hrvatske, pa time i hrvatske vojske u NSATU misiji, koju je, da ne zaboravimo, u ime Hrvatske prihvatio sam Milanović, predstavljajući Hrvatsku na samitu NATO-a koji je održan u Washingtonu povodom njene 75. godine. I tamo nije stavio nikakvu ogradu. Ništa nije rekao tamo. Sam pitao ljude koji su bili tamo, oprosti, je li tamo negdje zapisano u nekom zapisniku samita, imali neka fusnota, imali bilo što, bilo kakav signal protiv smo toga. Ili barem da je on protiv toga. Nema. Nego eto, kasnije dolazi ovdje da bi manipulirao sa osjećajima hrvatskog naroda, izazivao strah kod ljudi, hoćemo li mi slati našeg vojnika u Ukrajinu. Pa nećemo, da to hoćemo rekli bi. To ne radimo već 3 godine. Nego kao i brojni drugi, pomažemo upravo onako kako treba. Kome? Žrtvi. Ukrajina je žrtva. I Hrvatska je bila žrtva prije 30 i nešto godina. Ima li jedne druge zemlje unutar Europske unije koja ima poziciju razumljivijeg i očekivanijeg refleksa potpore žrtvi? Ja mislim da nema.